Suđenje je predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i VD-u direktora službenog glasnika Republike Srpske Milošu Lukiću je odgođeno. Odgodu je zatražila odbrana Milorada Dodika radi ulaganja žalbe apelacionom vijeću. Van raspravno vijeća suda Bosne i Hercegovine prethodno je donijelo rješenje kojim je odbijen zahtjev da se Miloradu Dodiku sudi u Banjoj Luci. No, procedura podrazumijeva da odbrana i na tu odluku ima pravo žalbe u roku od 3 dana. Ovakvim ponašanjem, da jedan neizabrani stranac odlukom mijenja zakon i dovodi do ovoga sudskog procesa, to zaista ne možete naći nigdje na svijetu. Ako neko od pravnika u federaciji i sudija u tužilaštvu i sud misle da je to pravno ispravan posao, grdno se vari. Ako misle da to nije politički, onda se još više vari. Ovdje smo izvukli kao uzorke, kao primjerke istupe Kristijana Šmita, nekoliko ambasadora i nekoliko ministara koji su u medijima prejudicirali krivnju Milorada Dodika, već spekulirali ko, kad, gdje, na koji način će ga uhapsiti, dakle on je kriv, on je gotov. Prema tome, to je nedopustiv pritisak na sud i ovaj sud je nepovratno kontaminiran. U sudnici su, kako je ranije najavljeno, bili i predstavnici boračkih organizacija Republike Srpske, Saveza ratnih vojnih invalida i žrtava rata, predstavnici Srba u Federaciji BiH, kao i brojni funkcioneri iz Republike Srpske. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti Milorada Dodika da je kao predsjednik Republike Srpske potpisao ukaze kojima se odluke visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine neće primjenjivati u ovom BH entitetu. Miloš Lukić je optužen da je kao vršitelj dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske omogućio sprovođenje procedure objave Dodikovih ukaza. Za ovo krivično djelo predviđena je zatvorska kazna do 5 godina zatvora i zabrana rada u svim javnim institucijama i preduzećima. Prvo ročište održano je 16. oktobra. Dodik i Lukić su tada tvrdili da ne razumiju optužnicu. Narodna skupština Republike Srpske najavila je donošenje zakona o imunitetu kojem će biti zaštićeni od nepoštivanja odluka visokog predstavnika.